Pa mislim da je ovo jedan super pokazatelj jednog novog smjera u kojem igre idu, angažiranije su, bliže su nekako, bliže su tu i sada, bliže su publici i mislim da je ovo jedna genijalna predstava. Mislim da smo pogodili sa pitanjima koja su se postavila i koja su se provlačila cijelo vrijeme kroz našu predstavu i vrijeme je da konačno svi počnemo raditi svoje poslove i da jednostavno počnemo uživati u svemu onome što nam život nudi, a to je poštenim radom i trudom doći do onoga što želimo. I ovo sad zvuči kao da ono se to uvijek mora reći, zato što kad nešto radiš onda uvijek moraš reći da ti je bilo jako lijepo, ali mi je stvarno bilo jako lijepo i to je to. Mi smo htjeli napraviti predstavu o nama zapravo, pa se počeli baviti dakle politikom i onda smo došli do vijećice i zapravo evo nas je sve skupa iznenadilo što smo napravili. Predstava je došla u ovom gradu u pravo vrijeme i interesantna stvar koja se događa s ovom predstavom je ta da doista povlači publiku u neku vrstu razmišljanja, a pa čak i djelovanja. Ja mogu, bar što se svoje strane reći da sam ja iz uvjerenja apolitična, ali evo neke teme su i mene povukle i u ovom drugom razgovoru sam se angažirala i mislim da je to prava vrijednost ovakvog tipa kazališta, da se ljudi doista angažiraju i da doista počnu razgovarati, možda iz tih razgovora ko zna nešto konkretno i dobro izaći. A ja mislim, mora čovjek biti angažiran, razumiješ? Šta politički, društveno mora, razumiješ, nema druge. Mi zapravo već ovo živimo 2 mjeseca, tako da smo se toliko u tome usavršili da možemo vama intervjue davati neprekidno, da možemo stalno pričati o transparentnosti. Dubrovnik je grad koji je prvi praktički prešao prag i dokazao da je politika sve. Sastavni dio života. Sastavni dio života. Onog običnog, onog i puno smo naučili ovdje. Tako je. I sad nam je svima jasno da imamo malo problema. Ali to je okej. Sami sa sobom. Sami sa sobom. Mi sa onim istima koji su na pozicijama, jer oni su isti ko mi, nemaju pojma o ničem. 5 televizija me snimalo večeras. Ne znam više šta da kažem novo. Znači sutra. Izražavam se možda malo drukčije od ostalih kolega, ali svi se mi na kraju razumijemo. Ponekad se svadimo, ali smo skloni i dogovorima. Pokušali smo te dubrovačke vijećnike ne samo dočarati, nego i smijati cijeli taj politički sustav, zapravo tu reprezentativnu demokraciju na način na koji smo mi mislili da je svrsishodan. Naša predstava 31. ovisi što će se 30. tu dogoditi. I zbog toga je to beskrajno zanimljivo. Ušla sam u jedan svijet politike koju nisam podnosila iz dubine svoga bića. Ako zažmirimo na jedno oko pa zažmirimo na drugo, onda ne vidimo ništa.